specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice. Otvoreni su novouređeni prostori za fizikalnu terapiju, te je ujedno obilježen i završetak projekta zamjene vanjske stolarije trećeg kata i sanacije ovojnice na odjelu neurologije. Ono što novo nudimo sad trenutačno tu je ovaj laser visokog intenziteta koji uvelike skraćuje vrijeme oporavka i ubrzava liječenje i udarni val, to je terapija koju imaju i ostale bolnice, ali ovaj je radijalni, malo je drugačiji, isto tako ubrzava vrijeme oporavka i vrijeme, skraćuje vrijeme liječenja. Pa i sad sve ove ostale elektroanalgezije su najnovija izdanja, znači softveri unutra su najmoderniji. Imamo još i tu jednu termoterapiju, to je nekakva terapija toplinom, znači za površinsko i dubinsko zagrijavanje, koja ima slično djelovanje magnetu, ali se aplicira potpuno individualno, znači na drugačiji način. Ravnatelj bolnice dr. Davor Gredičak istaknuo je da su radovi unutarnjeg uređenja prostora fizikalnih terapija u zgradi Maksimilijan iznosili 621 tisuću kuna, te da je uređenje financirano sredstvima za decentralizirane funkcije u zdravstvu Krapinsko-zagorske županije u iznosu od 300 tisuća kuna, dok je ostatak bolnica financirala vlastitim sredstvima. Dakle, danas smo otvorili dva objekta. Prvi je neurologija, dakle treći kat naše zgrade, gdje smo sa Fondom za energetsku učinkovitost obnovili fasadnu stolariju i obloge tavana. Dakle, taj, iako je objekat relativno mlad, fasadna stolarija je bila u katastrofalnom stanju, tako da sa investicijom zajedničkom gdje je fond učestvovao sa 60%, ostatak naše vlastita sredstva smo obnovili. Prema tome, s jedne strane poboljšali smo kvalitetu usluge našim pacijentima, s druge strane uštedjeli mnogo energenta. Ovaj objekat gdje se sad nalazimo, dakle to je objekat Maksimilijan, ovdje smo obnovili 300 kvadrata terapijskog prostora. Dakle, to je zgrada koja je 200 godina stara, prema tome zahtijevala je građevinsku obnovu. Zajedno sa aparaturom koja je najmodernija, dakle tehnologija koja je najmodernija u svijetu, ukupna investicija je oko 1 000 000 kuna sve zajedno. Dakle, tu su aparati njemačke firme Zimmer, koja će ovdje imati referentni centar za svoje aparate. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar istaknuo je da županija godinama pruža podršku specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice, te je dodao da će to činiti i dalje. Poslovanje bolnice, specijalne bolnice Stubičke Toplice je odlično. Ovdje je menadžment koji je shvatio da bez novih ulaganja u prostore, u instrumente, u pomagala, da ne može se napraviti iskorak. Ono što je rekao ravnatelj, od 235 kreveta koliko imamo, 150 ima ugovor sa HZZO-om, ostalo je na tržištu. I ovdje već sada borave gosti iz svih krajeva Europe i mi smo tu vrlo konkurentni. Ono što sam rekao, sa kapacitetima koje mi imamo ovdje u Krapinskim Toplicama, mi možemo biti lider tog zdravstvenog turizma za čitavu Republiku Hrvatske, a ne samo za ovaj kontinentalni dio Hrvatske. Na svečanom otvorenju bili su i zamjenici župana Jasna Petek i Anđelko Ferek Jambrek, načelnik općine Stubičke Toplice Vladimir Bosnar te ravnatelji zdravstvenih ustanova s područja Krapinsko-zagorske županije.